Naravno da s kolegama treba proanalizirati jučerašnju debatu. Meni se pridružio kolumnist 24 sata, Tomislav Klauški. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Pa krenimo redom. Komentar sve ukupni na jučerašnju debatu, onda ćemo je secirati i analizirati. Pa s obzirom da je bila toliko dugo očekivana debata, dobrim dijelom ispunila očekivanja. Bilo je dakle jako velike tenzije. M što je drugi krug, M što je između Zorana Milanovića i Kolinda Grabar-Kitarović, od uvijek postoji stanoviti animozitet, pa rivalitet, možda čak netrpeljivost. Dakle, pamtimo prije 4 godine kad je Kolinda Grabar-Kitarović postala predsjednica, ona je radila na rušenju Zorana Milanovića. Dakle, ta zla krv se prenijela i u ovu debatu. Vidjelo se da je Zorana Milanoviću, dakle izgledalo kao da Zorana Milanović je više stalo da dobije izbore. Kolinda Grabar-Kitarović mi se činila da izgledala je dosta umorno, što je potvrdila njezina savjetnica nakon 2 sata. Tako da je zapravo ništa mi novo nismo dobili. Bilo je samo pitanje karaktera Zorana Milanovića koji je eto došao do izražaja u toj kampanji. I dakle, ako me pitate kome se šta više svidjelo, dakle sve je stvar nekih afiniteta. Tko voli dakle predsjednicu i želi taj smireni stil, oni možda iz toga mogu izvući da je ona se bolje držala. Međutim, na razini sadržaja, kad bi se ta cijela debata čitala na papiru bez gledanja, mislim da bi Zoran Milanović odnio pobjedu u čistoj argumentaciji, odnosno na razini sadržaja, poruke, čak i dakle direktnog obračuna. Uh-huh. Idemo prokomentirati malo ono što se dogodilo kasnije, pa se vraćamo na sami sadržaj debate. Dakle, što se događa u jednom trenutku? Ne znamo to kao gledatelji, ali čujemo voditelje koji kažu da jedan stožer traži prekid debate. To je bilo tih zadnjih 10 pitanja. Onda oni između sebe hoće li nastaviti, neće li nastaviti. Na kraju balade saznaje se vrlo bitno to negira šef stožera. Ispalo je da je ta formulacija njegova bila i točna. On osobno nije tražio prekid debate, međutim, zašto nije bio tamo? Pa nastavljamo dakle, tko i zašto. To dakle sugerira stanoviti kaos ovoga stožera Kolinda Grabar-Kitarović, da šef kampanje nije na najvažnijoj debati dakle, u drugom krugu, da dakle, predsjednica očito želi biti okružena prijateljicama, odnosno osobama kojima ona vjeruje, koji nju očito doživljavaju kao prijateljicu, ne kao predsjednicu. Bilo ko dobronamiran bi vjerojatno dakle, suzdržao se od te želje da prekine debatu, da spasi svoju prijateljicu od umora, nelagode ili poraza u debati. Mislim da je televizija tu loše reagirala. Dakle, ako su već dakle, rekli da je neki stožer tražio, trebali su reći koji stožer je tražio. Ispala neugodna situacija, 2 minute se dakle, Milanović raspitivao koji stožer, mi nismo znali kao gledatelji šta se događa. Dakle, ili s tim ne ideš u eter, ili u tom trenutku dakle, na vlastitu inicijativu prekineš debatu i kažeš dosta je, prošlo je 2 sata, nema više potrebe, idemo dalje. Dakle, ispao je cijeli jedan kaos oko te debate koja je inače bila ispunjena dosta ovako... A mislim, debate jesu da budu sočne, da budu direktne, da budu dakle, neke malo čak i svađalačke dinamične. Da, ali su i da budu sadržajne, zar ne? Pa, očito, dakle, čija je to greška? Naš predsjednik nema nikakve ovlasti, dakle, pričati o nekom sadržaju možemo na nekoj razini hipotetičkih pitanja. Kad se predsjednici postavila hipotetička pitanja, ona nije na njih htjela odgovarati. Svako je htio govoriti ono što njemu najbolje paše, odnosno ono što se događa u ovoj kampanji. Mi biramo osobu i mi smo tu gledali 2 osobe. Nisu bili bitni programi, nisu bile bitne kampanje, bile su osobe bitne. I tu smo vidjeli da dosta Zoran Milanović i Kolinda Grabar-Kitarović si dakle kontiraju kao osobe, ko je dobio stambeni kredit, koje se svađao sa susjedima i tako dalje. Na to osobnoj razini je dosta bilo udara. Što mi se čini da ja nemam ništa protiv toga. Dakle, važna je osoba koja će doći na mjesto predsjednika države, a ne program ili stožer koji prati tu osobu, a kamoli stranka. Tako da na toj razini bilo lijepo vidjeti dakle, osobe koje ćemo mi birati na toj razini. Jel? Da, ali zašto nije važno recimo, ili ne znam, smatrate li da je važno što ta osoba misli recimo o klimatskim promjenama, zakonu o pobačaju, čuli smo što predsjednik jučer misli na primjer o Istanbulskoj konvenciji. To su bitna pitanja, apsolutno, dakle stavovi te osobe. Apsolutno, to su bitna pitanja i na tome trebala televizija koja je vodila sučeljavanje inzistirati i oni su trebali nametati ta pitanja i stavljati ih u javnost. I čini mi se da dobar dio medija nije iskoristio ovu kampanju da se neke teme profiliraju u javnosti i kandidati su sami po sebi birali teme. Vidjeli smo da je dakle Škoro pa Kolinda su udarali u te domoljubne trube i da njima su te teme bile važne. Zoran Milanović na drugu stranu, on se obraća nekoj građanskoj Hrvatskoj i forsirao normalnost. Onda je to što je normalno, vidjeli smo u toj debati da se baš i nije ponašao, što bi se reklo, normalno, jel? Znači način, a ne pridjev i tako dalje.
Tako da je cijela kampanja zapravo bila dosta loša, nesadržajna, ali opet jako uzbudljiva i što je zapravo javnosti dosta bitno. Ono što je zapravo pitanje koliko je ova debata odbila ljude od izlaska na birališta i kome će to više odgovarati? Ono što je javnosti također bitno ili bi trebalo biti bitno je tko to sve plaća, kako to sve plaća i kako to financira. Ono što ju saznajemo od RTL-a je da gospođa Renata Margetić Urlić jučer u jednom trenu ulazi i kaže da je predsjednica umorna i da bi trebalo zvoniti kraj. Ta gospođa je zaposlena u uredu predsjednice. Koliko znamo, ona ne radi u kampanji. To su dakle dvije odvojene stvari. Kakva nam je to poruka? Pa to je poruka da se miješaju jedne druge stvari, to je poruka da institucije ne vode računa o svom poslu, odnosno o podjeli tih dužnosti. Ispričavam se s tim da Kolinda Grabar-Kitarović jučer par puta napominje da je ona nestranačka osoba, da je ona predsjednica države, dakle igra i na tu kartu svoje trenutačne funkcije kao nekoga ko je na čelu institucije. Da, ali mislim, treba podsjetiti ali to je smiješno. Dakle, ona se toliko vezala uz HDZ i HDZ uz nju da ona govori da ona nije stranačka osoba kad HDZ cijeli, ljudi iz HDZ-a, predsjednik, zamjenik predsjednika HDZ-a rade na njezinoj kampanji. Dobro, vraćamo se na sadržaj. Dakle, vraćamo se na sadržaj. Dakle, bila prije nekoliko dana, tjedan, dva su, dakle, u tom autobusu Kolinda Grabar-Kitarović su slikali Ivanu Crnić koja je glasnogovornica ureda predsjednika, koja se odmah ogradila da ona tu nije kao glasnogovornica nego kao prijateljica predsjednice. Dakle, ona je bila svjesna toga da ne smije, dakle, djelatnik ureda sudjelovati u kampanji. Dakle, vidjeli smo da djelatnik ureda dolazi kao službeni predstavnik na tu debatu i da čak intervenira, čak i nije kao promatrač bila tamo ta savjetnica, nego je ona direktno intervenirala, ušla u režiju, što je nevjerojatno, i išla tamo zaustavljati tu cijelu debatu. To je inače praksa kod nas. Dakle, kod nas u državi 30 godina je postavljena situacija tako da se ne znaju više ovlasti, da se miješaju stranačke, državne ovlasti, to smo vidjeli kod ministara kad vode kampanju za stranku i tako dalje. Znači, to je dosta pomiješana ta funkcija, ali to je, čini mi se, bio manji problem jučer u cijeloj debati. Jel? Da. Izdvojila sam jučer par sadržajnih stvari koje bih htjela prokomentirati s vama. Zoran Milanović na pitanje o gospodinu Mamiću kaže da ga sretne, da bi mu pružio ruku, s njim porazgovarao i da je on jedan fantastičan menadžer. Kako ta poruka zvuči od čovjeka koji bi htio biti predsjednik države i neka vrsta, možemo li reći, moralne vertikale u nekoj lijepoj budućnosti? Možda Zoran Milanović htije oteti Zdravka Mamića iz ruku Kolinde Grabar-Kitarović i prisvojiti ga kao svog prijatelja, s obzirom da je on bio prijatelj prije Kolinde Grabar-Kitarović. Dakle, to je, od Zorana Milanovića se nešto u 2,5 sata moglo očekivati takve vrste, da će se u jednom trenutku, dakle, upucati u nogu sa nekom izjavom. Teško da on može izdržati 2,5 sata, a da ne ispali jednu ovakvu izjavu, ali mi se čini da je, dakle, ta izjava je na to sadržajnoj formi, na sadržajnoj razini je dosta pokvarila ono gdje je on dobro poentirao na mnogim stvarima. Mislim da je Kolinda Grabar-Kitarović činila puno više gafova, dakle, počevši od time da se hvalila da je bila u vladi Ive Sanadera, pa do napadanja zbog predstečajnih nagodbi Zorana Milanovića da bi vlada prije 5 dana otvorila predstečajnu nagodbu u Đuri Đakoviću, a da predsjednica o tome nije imala pojma. I tako gomilo je stvari. Dakle, predsjednica vidjela se da je neupućena, neinformirana, nezainteresirana i da naprosto nema kliker u toj kampanji. Ali naravno, uvijek je mogla računati s tim da će Zoran Milanović izvijesti ovako nešto. Na pitanje koga bi pomilovala, Sanadera ili Merčepa, nije htjela odgovoriti. Dakle, mogli smo steći dojam da se ne želi zamjeriti nikom. Tako je, dakle, nekad je bolje krivi odgovor nego da uopće nema odgovore i ovo je bio odgovor koji dovoljno govori i tu je Zoran Milanović iskoristio koja je bila njegova poanta kroz cijelu kampanju da nema stav, predsjednica nema stav. On je rekao da ne bi pomilovao nikoga, a kamoli njih dvojicu. Međutim, ona je bila podijeljena između toga, jel Merčep, pa Škorini birači, nije znala šta bi sa Merčepom. Ivo Sanader, dakle, hvalila se da je bilo u njegovoj vladi čak u nekoliko puta u debati. Pa je onda bila dovedena do toga da je Milanović optužio da je ona Sanaderovo čedo bila i, dakle, bila asistentica cijelo vrijeme i nije znala koji je točan odgovor. Dakle, ona jednostavno je prevelika ziherašica. To obično bude kod ljudi koji su karijeristi. Znači, oni su ziheraši, oni se ne izlažu previše, oni idu od jedne druge krajnosti kako ih vodi situacija. Oni nemaju svoj neki stav, nego gledaju oni stav koji će im biti najlakši put do osvajanja neke funkcije. To se točno vidjela kod Kolinde Grabar-Kitarović jučer. Da ona i se sakrila, dakle, ona se baš ukopala iza svog blagog osmiha. Svako pitanje je praćala, dakle, blagim osmihom, što je bilo iritantno ne samo Zoranu Milanoviću, nego vjerojatno dobrom dijelu gledatelja.
I ona je mislila da je, dakle, da je to njezin gard u toj kampanji. Da, pitanje je samo je li bio iritantni blagi osmijeh ili to taj napadački stav. Ja mislim da je to stvar afiniteta i, dakle, ukusa ljudi, publike, birača. Jesmo li htjeli vidjeti predsjednika koji je angažiran, agresivan, kojemu je stalo, koji se bori, koji se nervira i pokazuje tu svoju čak i lošu stranu, ili imamo predsjednicu koja je izgledala ko da je previše cool. Znači, nekad biti miran ne znači da je ona biti dobar. Znači, ako si sediran, ne znači da si tamo dobar bio u kampanji. Znači, predsjednica nije poentirala na onim stvarima na kojima mogla poentirati u kampanji, odnosno toj debati protiv Zorana Milanovića. Ona je nabacivala neka pitanja iz kojih se on vrlo lako izvukao, kao što je primjerice svađa sa susjedima i nešto slično. Nije na tome dovoljno insistirala, dakle, na situaciji njegove stranci Sauhu. To je sve postala. Ali teško je poentirati na Sauhi, Milanki Opačić i Vargi, kada de facto ti ljudi sada podržavaju vladu koja stoji iza nje. Tako je, tako je. Zorana Milanović to iskoristio zato što on vješti u toj debati. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović, kao što sam rekao, nema kliker, ona nema tu vještinu da se snađe u toj situaciji. Dakle, Zorana Milanović je izvukao iz te situacije. Kada je bilo pitanje Sauhe, onda je rekao, pa da, predsjednici vješće to odgovara, ona je vjerojatno sretnija što je Saucha sada glasa za HDZ, zašto mene to pitate, tako je. Znači, to je ta vještina u debati se izvuču polemici na, dakle, neki argument na svoju stranu. Mislim da Milanović to dobro činio. Osoba broj jedan te debate je bio Ivo Sanader, čovjek koji je jučer nepravomoćno osuđen na 6 godina zatvora zbog afere INA MOL. Kaže u jednom trenutku predsjednica Republike da se svi građani slažu i svi se slažu da je Milanović bio najgori premijer ikad. Baš da. Jučer. Da, to baš jučer na dan kad je on osuđen na 6 godina, što je potpuno bilo krivo, ne znam koji je savjetovao da uopće spominje Sanadera. Dakle, Sanader je bila zadnja osoba od koje bi Kolinda Grabar-Kitarović trebala jučer spomenuti u toj debati i pobjeći koliko god može. Ona ga je čak i branila, hvalila se da je bila moje bliska. Dakle, Zorana Milanović je u nekom trenutku, mi smo svi pisali, ja sam pisao o tome da on nije bio dobar premijer. Njegova vlada je bila loša vlada. Njegova vlada je bila pod jako velikim pritiskom, ali on je uspio brojkama nekim izvući neke stvari gdje je on argumentirao na tome u svoj korist, naravno. Jel? Ali dakle, da se vraća sad predsjednica i da govori što je bilo 2003. 2004. u vladi, da je ona sjedila u vladi koja je bio Ivo Sanader, je, dakle, nevjerojatno. A onda je rekla istovremeno, kao nećemo pričati o toj nekoj daljoj prošlosti, pričamo o zadnjih 5 godina. Znači, potpuno je bila izgubljena i smušena oko toga o čemu bi zapravo ona željela pričati u debati. Jel? Taj Sanader je, dakle, bio jučer, Milanović rekao da on tu ispada polubog, da je on zapravo obilježio cijelu tu debatu, da je od Ministarstva vanjskih poslova, koga je on tamo obilježio, koga on promovirao, do vlade, pa evo sad, dakle, do ove presude. Mislim da Sanader po rezultatima, dakle, od 2004. se dogodilo to da on došao, naravno, opet neku pozitivnu situaciju nakon Račanove vlade, gdje su trendovi opet bili uzlazni, nekoj putanji. Sanader nije napravio puno, dakle, napravio neke dobre stvari, kao što je suradnja sa Haškim sudom i neke druge stvari, gdje je on malo normalizirao klimu u zemlji. Ali mi smo vidjeli, dakle, da je nakon njegovog mandata nastao, dakle, pustoš, kršilom, korupcija, dakle, sudski procesi, raspad sistema, raspad HDZ-a, dakle, on je ostavio iza sebe spaljenu zemlju, jel? Tako da ne može, dakle, iz današnje perspektive nema sumnje koji je bio najgori premijer u državi. Ja? Zanimljivo je još to što Kolinda Grabar-Kitarović kroz cijelu kampanju provlači. Mislim da smo to već komentirali, ali jučer je opet bio nekakav spotlight na tome. Narod. Pjevanje s narodom. Ne može mi nitko braniti da pjevam s narodom. Tko je taj narod? Pa narod je onaj ko za nju glasa. Je li to svojatanje Apsolutno. Naroda? Dakle, to je ono što je HDZ radi cijelo vrijeme, taj onaj pučki nekakav populizam. Dakle, mi smo predstavnici naroda, narod je na našoj strani. Dakle, sugerira se na hrvatski narod i da je, dakle, narod glasaca HDZ i HDZ predstavlja narod. Što je zapravo nevjerojatno od osobe koja, evo, koliko 10 godina nije bila u Hrvatskoj, koja je prije bila na diplomatskim funkcijama, koja je diplomatkinja, koja nije zapravo žena iz naroda, ona je došla iz Brisela na mjesto predsjednice države, dakle, nije neka narodna osoba. Možda čak i Škoro je više osoba iz naroda, makar po tim koncertima i, dakle, poznati u narodu, nego što je to Kolinda Grabar-Kitarović. Ali to svojatanje naroda je, dakle, podjela, imamo, dakle, Zorana Milanovića koji svojata građane, odnosno on ima neku građansku kampanju, ovaj narodnu kampanju.
I to je vrlo jasna podjela. Kad već govorimo o podjelama u hrvatskom društvu, inače na političkoj sceni je vrlo jasna podjela između one koja se obraća građanima, dakle ne samo hrvatskom narodu, nego svim građanima i oni koji se obraćaju narodu. Da. Nastavit ćemo analizirati i debatu i kampanju sve zajedno, ali želimo da se naši gledatelji i gledateljice podsjete nekih trenutaka koji su svakako obilježili cijeli ovaj protekli period. Naš snimatelj N1 televizije, Petar Grgasović, u Kninu je snimio snimku predsjednice kako pjeva, koja je ubrzo postala viralni hit, a lagano smo s tom snimkom došli i do ovoga o čemu gospodin Kluški i ja razgovaramo u studiju. Za dom, za dom, sad u bojima patlena, nož najdiže svoj dom. Na smalar hrabar je broj, kod kočega smrt, smrt u gradu, smrt. Za evo vidno, dobro raspoložena predsjednica u Kninu je zapjevala. Kao što sam rekla i prije, to je doista postao hit na društvenim mrežama i tako kreće to opuštenije ponašanje, pjevanje, i da bi to sve dovelo do ovog sinoć, nije to prvi put. Pa tko meni može zabraniti pjevati s mojim narodom? U čemu je razlika da ja ovako pjevam ili netko drugi svira klavir aludirajući na bivšeg predsjednika Ivu Josipovića? Ja ne bi ovo nazvao pjevanjem s narodom. Ona je pjevala tamo sa uzvanicima na, dakle, na tom važnom državnom događaju. Znači, ona nije pjevala sa narodom. Nije otišla među narod na neku narodnu zabavu i da pjevala s narodom. Ona pjevala tamo sa, mislim, zbor Hrvatske ratne mornarice, ako se ne varam. Dakle, okružena ministrima. To nije narod. Oni se mogu smatrati predstavnicima naroda, ali to se ne zove, dakle, pjevanje s narodom. Kao što se pjevanje, dakle, Milanu Bandiću ne zove pjevanje s narodom, niti pjevanje narodu, nego pjevanje osuđeniku za korupciju. Dakle, pjevanje na skupovima je isto politička svrha. Dakle, nema pjevanja. Pjevanje u dijaspori? Svo to pjevanje je bilo u političku svrhu. Dakle, to nije pjevanje bilo iz gušta. To je bilo vrlo proračunato pjevanje. Dobro, to ne možemo znati. Možda je bilo. Dobro, ovo je izgledalo kao da je iz gušta. Ova u Kninu zaista dala sve od sebe. Ali to je vrlo proračunato pjevanje. Pa sjećamo se kad je davala izjavu, dakle, predsjednice u New Yorku ispred UN-a, glavna tema je bila kako ona unapređuje svoje glasovne sposobnosti, da li usvojila savjete Žaka Houdeka o svom pjevanju. To je bila kampanja, to je bio mandat Kolinde Grabar-Kitarović i mislim da je ona u 5 godina, čini mi se, ispucala sve ono što je htjela dati hrvatskoj državi. Mislim da nema nikog smisla da bude još 5 godina na Potočar. Da. Malo bih o Zoranu Milanoviću, koji također ima svoje, naravno, blind spots kao i svi, pa kako je Kolinda Grabar-Kitarović jučer to poentirala. Slučajna država je nešto što se stalno ponavlja, što HDZ-ovci uvijek pucaju Zorana Milanovića s tim terminom, a on stalno objašnjava da je mislio na to da država koja nema uređen sustav naprosto nije država, već je slučajna država. Koliko je time sebi napravio političku štetu, odnosno koliko je dao municije drugoj strani? Pa to je kod Zorana Milanovića da ne može imati jednu rečenicu, nego ima onu drugu rečenicu koja poništa onu prvu. Dakle, on je rekao da je to država u kojoj sve ovisi o slučaju. Tu je dakle, treba staviti točku. Ali ne, je htio ispati pametan pa je onda ispalio parolu da je to slučajna država koja će ga pratiti, i to opet ovisi o tome ko je dobronamjeran, ko je zlonamjeran, ko će shvatiti tu njegovu viziju ovako ili onako. Ali to je naravno etiketa koja mu se prilijepila, da je to slučajna država. I možemo se složiti oko toga da mnogo stvari u ovoj državi zaista ovisi o slučaju, i on je u tom trenutku, dakle, govorio dobre stvari i, dakle, pogodio je tu bit. Ali to su ti gafovi, to su ti zoranizmi koji njega prate. Čak u ovoj kampanji, osim one petokrake i Hajduka i Tita, on je dobro kontrolirao tu izjavu, taj svoj karakter. Do sinoć. I sinoć čak nije imao velike gafove. Čak i sinoć u smislu, dakle, poruke sadržaj. Tog sadržaja nije previše griješio. Griješio u stilu, izgleda užasno uzbuđeno, nervozno, iziritirano, možda čak i, dakle, svojom suparnicom.
Ali on je osoba koja, za koju se ne zna šta će u ovom trenutku ispaliti. Šta će sad biti, kao što je recimo s Mamićem, dakle, napravio takvu izjavu. Da, to je bio gaf, ako možemo to tako nazvati. To je bio gaf. Ono što kod Milanovića je problem to da se on obraća specifičnoj publici, koju on čak i nazvao nakon odlaska sa čela SDP-a nježnim biljkama. Dakle, to je publika koja ima drukčiji sluh, drukčije očekivanja od svojih političara, ima više kriterije. Dakle, publika Kolinda Grabar-Kitarović, birači, nemaju takve kriterije, oni mogu njoj tolerirati. Taj plemenski način razmišljanja kao nema veze, ona je ovakva, onakva, ali je naša. Tako? Pitanje je mogu li joj sve tolerirati, to ćemo vidjeti. Ono što je izazvalo burne reakcije, ne samo među ovima koji možda se odluče za Zorana Milanovića, nego koliko znam čak i ovima koji bi po svom normalnom habitusu birali Kolindu Grabar-Kitarović, je taj odnos s Milanom Bandićem. Jučer je također to bila tema. Idemo poslušati izjavu koju je Kolinda Grabar-Kitarović dala u jednom intervju za Media Servis o kolačima i Bandiću, a nakon toga komentiramo u studiju. Ako neko sa mnom surađuje politički, ja moram biti toliko korektna da ostanem ono što jesam. Ja ne mogu pratiti kako ide onaj pjevac na štaglju koji pokazuje da bilo javnost ide u jednu ili u drugu stranu. Ja se ne mogu i ne smijem dodvoravati građanima ili onima koji su protiv gospodina Bandića da bi ja pokupila neke političke bodove. Ja moram biti dosljedna sebi. I ono što ja u životu najviše cijenim je lojalnost, odanost. Lojalnost prema državi, prema narodu, prema zajednici, prema obitelji u kojoj živite i prema svojim prijateljima. Pa čak ako bili i optuženi. A ako su osuđeni, onda ću gospodinu Bandiću nositi kolače ili već što je dopušteno u zatvor. Ali vjerujem da se to neće dogoditi. Kolači. Više pitanja se tu postavlja. Naravno, ja bih sad napravila samo poveznicu i sa Zoranom Mamićem. Ona je s njim bila prijateljica ili u prijateljskim odnosima ili bliskim odnosima, ne znam, ali bili su na rođendanima i tako. Jučer je na pitanje o Mamiću bila vještija od Zorana Milanovića, barem to je moje osobno mišljenje. Međutim, Bandić, opet ona se vraća na presumpciju nevinosti. Milan Bandić je čovjek kojeg se tereti za teška djela, svakako. Bez obzira, treba naravno vidjeti hoće li mu se to dokazati ili ne, ali ona i dalje predstavlja taj institut koji bi se po mnogim mišljenjima treba udaljiti od toga. Samo da još nešto kažem. Jučer je također rekla da ona radi s Milanom Bandićem da bi Zagreb dobio što više vrtića. Je li to posao predsjednika Republike? To nije posao. Dakle, cijeli taj sklop, dakle, to opet Kolinda Grabar-Kitarović pokazuje da se ne zna izvući iz te situacije. Mi više ne znamo što ona misli s Bandićem. U jednom trenutku se poziva na profesionalni odnos, a u drugom trenutku govori da će mu nositi kolače u zatvor. Ako je profesionalni odnos, onda čovjek koji ode u zatvor, onda mu ne nosiš kolače. Drugo, presumpcija nevinosti. Pa ako čovjek završi u zatvoru, onda valjda nije nevin, onda mu valjda je dokazano. Jasno, da je kriv. Ali to je nešto što ona komunicira otkad je buknula ova priča. Pa da, ona se totalno gubi u toj cijeloj porici. Naravno da je politika funkcionira na razini dojma. I taj dojme, kao što vi kažete, dakle, ako je neko optužen, ako se nekome sudi, ako je neko, čak i bez optužnice u ovoj državi, teško je neće doći do presude, pa ne možemo baš po presudama raditi, ali ako izađe u javnost, čak i dakle, na razini svakodnevno Bandićeva funkcioniranja, izjava, seksističkih izjava, napada na novinare, između ostalog i na vašu Mateju Dominiković, na ono ljude kojima Bandić okrene. To je jedan milje s kojim predsjednica države kao institucija ne bi smjela imati posla. Ona s Bandićem ne gradi vrtiće, nema nikog posla, osim možda neke protokolarne dužnosti i tako. Jel? Da, jel tu se vraćamo na dojam koji je, slažemo se, izuzetno bitan u političkom životu. Ona je pjevala Bandiću za rođendan. Pa gdje to vidite u svijetu da bi sad neka predsjednica pjevala optuženiku za korupciju na rođendan? Mesića su nabijali na nos da je išao na Petrićev rođendan, toga pravo, ne znam koliko, nije mu pjevao Petrać. Petrać je došao na njegov rođendan. Ali bilo koja veza Mesića, dakle Hrvoja Petrača, njemu je bila grozna. Predsjednica se danas hvali s tim da ona optuženiku pjeva na rođendanu ili da bi mu nosila kolača u zatvor. Mislim da to birače HDZ-a užasno muči. Oni bi na razini ideologije ili stranačke pripadnosti, lojalnosti to podnijeli, ali na razini ovoga da se miješa u korupciju i da ima veze sa Ivom Sanaderom, ja ne znam
ko vodi dakle kampanju Kolinde Grabar-Kitarović i kako je ona u drugom krugu za sve ovakve izjave? Ne, samo sam htjela reći koliko je dojam bitan. Pa premijer Plenković je par svojih ministara u jednom trenutku im se zahvalio na suradnji. Sad možemo naravno diskutirati je li to bilo prekasno, je li to moglo ranije, nebitno, ali upravo između ostalog zbog dojma, jer nitko od njih u ovom trenutku nema pravomoćnu presudu za ništa. Pa apsolutno, ako dakle čak i kasnio s svim smjenama i dakle Kuščevića, Žalac i tako dalje, jel? Dakle, politika je na razini dojma, na razini povjerenja. Mi ne možemo imati povjerenje u osobe, političare koji su umješani u neki milje, imaju veze s nekim ljudima, s nekim radnjama, u nekim situacijama. Mi onda sumnjamo u njih, bez obzira da li čekamo pravomoćno prosud. Mislim, u Hrvatskoj pravomoćne presude nikad ne dolaze. Dakle, mi ne možemo sad čekati da Milanu Bandiću bude pravomoćna presuda, jer dakle, osoba koja ima ovlast pomilovanja, koja je pomilovala Leona Sulića. Zašto mi sad ne bi rekli da ako Kolinda ostane na vlasti, da se ne promijeni cijeli taj institut pomilovanja i da ona sutra pomiluje Milana Bandića ili nekog, jel? Dakle, to su opasne stvari. Mi ne možemo dakle voditi računa o tome da će sad Kolinda Grabar-Kitarović, da li ona njegova osobna prijateljica ili će koristiti svoju funkciju da s njim bude dobro, da mu pomaže. Da. Vratimo se na svjetliju i bolju budućnost. Ono što nam je ostalo u uhu od kada je bila prva kampanja Kolinde Grabar-Kitarović je da je obećavala da u sljedećih 5 godina će Hrvatska biti jedna od najrazvijenijih zemalja u Europskoj uniji. Kao što svi svjedočimo u našoj svakodnevnici, to se nije dogodilo. Dobro, u ovoj kampanji je davala također neke izjave koje su buknule, a to je ona famozna plaća od 8.000 eura, je li to moguće ili ne. Pa evo da se svi skupa prisjetimo kako je to izgledalo u Osijeku. Napravit ću još više, vjerujte mi, otvorit ću nova radna mjesta. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer već imam dogovore s nekim državama da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj i da rade preko interneta u nekoj drugoj državi, a u Hrvatskoj zarađuju 8.000 eura. Zamislite 8.000 eura za naše mlade. Što to znači? Za vaše djecu, sinove, sve ostale. Evo, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović kao glasnik dobrih vijesti. Pa da, na skupu, dakle, lijepo zvuči kad neko obeća ljudima plaću od 8.000 eura, pogotovo za mlade ljude, i to je izazvalo frenetični pljesak i tako, mislim, to je dosta jeftino. Mislim da svi koji imalo površno prate politiku da ovakve se stvari govore na nekakvim skupovima, to već stvarno izaziva u nama cinizam, budi cinizam, jer smo toliko stvari se naslušali. Od onih da će se otvoriti 10.000 radnih mjesta, pa od kampanje Plan 21 koji je imala Kukuriku koalicija, da je bolje biti bogat nego siromašan u tom nekom smislu kampanja. Dakle, to su tipične one političke izlizane izjave koje su već parodične, gdje se kaže da ja ću vam dati posao, plaću, kao da je ona Djed Mraz, kao da ona sad ćemo se javiti na Pantovčak na vrata, ona će nam dati vaučere s kojima ćemo dobivati poslova. Dakle, to je smiješno, ali dakle, Kolinda Grabar-Kitarović bilo bitno poslati jednu lijepu poruku, evo, plemenitu, kako će ona dati 8.000 eura plaće. Mislim da je jučer rekla da je to mislila na bruto, sad već govorimo bruto i neto. Što je i dalje puno novca. Pa mislim da je puno novca. Danas može u Hrvatskoj zaraditi puno novca one koji je dobar, kvalificiran, snalažljiv, profesionalan, može otići van, naći posao, raditi u Hrvatskoj za strance, ljudi to rade, ne mora nam predsjednica to raditi. Postoje ljudi koji rade za strance u Hrvatskoj, na kompjuteru rade, zarađuju i dobro žive. Jel? Da. Unatoč HDZ-u i Kolinde Grabar-Kitarović. Ne trebamo nikako zaboraviti premijera, predsjednika vlade koji se uključio u ovu kampanju. Jučer je imao vrlo zanimljivu izjavu, ne ovaj prvi dio koji je očekivan, a to je da Milanović laže de facto kad zine, a priča o Andreju Plenkoviću od 2016. što bi značilo da laže od njemu od kad je Andrej Plenković postao predsjednik vlade, to je s jedne strane, ali ono što je bilo zanimljivo posebno je da Milanović ima ljude koji su infiltrirani u hrvatske medije i koji pomažu plasirati te laži. Kolega Hrvoje Krešić ga je pitao na koga mislite, budite precizni, nije htio to reći. Ja kad čujem političare, pogotovo premijera, kad krene na medije, onda je to zadnji stadij panike.
Dakle, znam Zorana Milanovića kad je bio premijerska funkcija, kad je gubio živce, kad je potpuno pukao, onda je išao na novinare, onda je išao na medije, na televiziju i tako dalje. Sjećam se davno Ivica Račan kad je već bio pred kraj, onda govori o medijskoj Hrvatskoj koja prikazuje stvari takvima. Pa je Željko Reiner nedavno rekao da mediji daju lažnu sliku u Hrvatskoj, da bi ljudi zaista bolje žive nego što im se to prikazuje u medijima. Dakle, kad se ide u medije i u sliku, dakle, javnost, mislim da Mislav Blago na Nove TV također to pitanje sa Plenkovićem potegnuo, da li su mediji krivi za to što HDZ i vlada imaju loš rejting. Dakle, to je zadnji stadij očaja kad se vidi da se ne može kontrolirati vlastita poruka, kad nema rezultata, HDZ ne može izaći u javnost sa nečim pozitivnim na kraju godine. Nego su mediji naravno krivi i ljudi su lako vjerni. Svi su krivi osim, dakle, vladajuće strukture. Ne mislim da Zoran Milanović je neki Kaiser Soze koji kontrolira medije. On je naravno imao svoje ljude. Plenković ima svoje ljude u medijima. Kolinda Grabar-Kitarović ima svoje ljude u medijima. Svako ima svoje ljude u medijima. Na razini korporacije ili organizacije ili na razini, dakle, pojedinačnih interesa. Tako da je to vrlo, vrlo normalno. Novinari tako funkcioniraju i političari. Ali sada koristiti to da su mediji, dakle, da Milanović kontrolira medije da bi slao neke poruke, to mi više ide u plus Milanovića koji se prikazuje kao neki mastermind, dakle, na medijskoj sceni i koji je čak i jači od Plenkovića. Dobro, sad je pitanje koliko je to normalno, što vi kažete da je normalno i koliko bi trebalo biti normalno? Pa normalno da političari naravno imaju odnose sa mediji. Da li plasiranje laži, plasiranje laži? To na dušu novinara ide koji te laži neće provjeravati. Ja sad ne ulazim u to ko plasira laži i ko pušta laži, jel? Ali evo, imali smo situaciju jučer da je savjetnica, dakle, prekinula debatu. Ono, tako da mediji i novinari reagiraju na različite načine. I možda Plenković isto plasira neke laži protiv nekog drugog. Nije htio biti objektivan i vjerodostojan. Pa reći, evo, ja sam isto plasirao neke laži u medije, pa je to izašlo. Vraćam se, a ostajemo na temi Plenkovića, na politički dojam. U jednom trenutku, nakon europskih izbora, mnogi su govorili bilo bi dobro da je bilo prije, ali bilo je nakon, Plenković osvježava svoju vladu onima koji su mladi i što je najvažnije u tom trenutku koji nemaju sumnji u korupcije. Idemo se prisjetiti nekih izjava ministara i reakcija na to koji su odlukom Andreja Plenkovića prestali biti ministri, iako im se Andrej Plenković svima zahvalio za veliki doprinos toj vladi. Prva je Gabriela Žalac. Za vozačku dozvolu nisam ni znala da mi je istekla, to me uopće ne opravdava. Evo, tu je moja vozačka dozvola koja je istekla, naime, 9.6.2016. godine. Ja je nosim ovako, nisam znala da je istekla. Mislila sam da vrijedi do nekog trenutka koji neke druge vozačke dozvole prije, izdana je 2006. da vrijedi do nekog trenutka kad treba ići na nekakav pregled. To me uopće ne opravdava. Meni je samo drago da je djevojčica dobro, posjetila sam je u KBC u Osijek u subotu na večer i drago mi je da se dobro oporavlja i da će sve biti s njom u redu. To mi je najvažnije. Premijeru sam već u subotu, odmah kad se to dogodilo, kad sam davala policijski iskaz o svemu što se dogodilo, ponudila naravno svoju ostavku. Jutro sam sa premijerom razgovarala o tome i ponudila sam moj mandat na raspolaganje. Evo, slučaj Gabriele Žalac koja je emotivno ovako se rasplakala ispred kamera, a nakon toga smo saznali da je u dvorištu njezinih roditelja parkiran i veliki Mercedes, ako se ne varam. Tako je, crni Mercedes. Ovo su bile suze nad svojom političkom sudbinom, a ne nad dubogom djevojčicom koju je ona pogazila u Vinkovcima. Dakle, ovo je bio jedan slučaj zaista teške patetike gdje je on Gabriela Žalac shvatila šta je se sprema, da ne možeš, dakle, voziti sa nevažećom vozačkom dozvolom i skriviti prometnu nesreću i ostati ministar. Dakle, ona je već tu kroz ovo plakanje, dakle, htjela izazvati sućut ne samo javnosti, nego i samo premijera kao da ju ostavi na funkciji, premda je zaista bilo jasno da ona ne može više ostati u toj vladi s tim teretom. Na sve su reagirali, naravno, i HDZ-ovci. Idemo poslušati šta je rekao predsjednik Sabora Gordan Jandroković. Mogu
moguće da je okačena. Možda netko je sabotira i protiv nje lobira, možda je vlada, možda su Srbi, možda masoni. Nije mi jasno kako. Ne znam stvarno. Jel moguće da... Da neko me sabotira, cilj živi tvoj, i protiv mene lobira, cilj živi tvoj, neko me sabotira, možda je vlada, možda su Srbi, možda masoni, neko me sabotira. Evo. Možda su masoni, možda su Srbi. Čini mi se da je to tema cijele ove godine što tiče HDZ-a. HDZ je proveo cijelu godinu u ovom tonu, zar ne? Dakle, tražići crnog labuda, tražići aferu SMS, je li Milijan Brkić kriv, ko radi proti koga, plenki, hibridni rat, urote u HDZ-u. Povratak otpisanih, Kuščević je rekao da, tako je povratak. Dakle, Kuščević je isto nešto aludirao da mu rade u glavi zbog referenduma. Desnica se podijela u predsjedničkoj kampanji, dio otišao, Stevo Culej je kod Škore. Pa se vratio materi. Tako je, Srbi, masoni. Dakle, to je tema, čini mi se, cijele ove godine političke što se tiče HDZ-a. Dakle, duhoviti Gogo Jandroković je dao ton toj cijeloj godini. Trebamo biti zahvalan zbog toga. Ali to zaista je. Dakle, mi smo se cijelu ovu godinu bavili HDZ-om, njihovim unutarnjim trvenjima, dakle, natezanjima, ko će protiv koga, Miro Kovač, Stier, protiv Plenkovića. Pa, dakle, bio Dado Milinović isključen. Dakle, cijelo je to masoni Srbi. Ja bih rekla da najbolje tek dolazi. Pa najbolje tek dolazi. Najvažniji izbori ove godine su izbori u HDZ-u i o tim izborima ovisi cijela politička scena, a onda dakle, cijela država, dakle, čitavo društvo. Ako Plenković dakle, dobije, onda će vlast, dakle, naša država će biti u nekakvom centru, ako izgubi otići prema desno. Prema tome će se orijentirati cijela politička scena, SDP će onda na tome parazitirati itd. Znači sve ovisi o izborima u HDZ-u. Da, jedan od onih koji je često znao reći nešto što bi kasnije postao viralni hit je bivši ministar uprave, gospodin Lovro Kuščević. U jednom trenutku, vrlo zanimljivo, našem reporteru Elviru Mešanoviću objašnjava ono što vi možda niste znali, a to je način na koji se čovjek može obogatiti, ali baš obogatiti, do svoje 40. godine. 40. godine, ispričavam se. Pa poslušajte ako ste propustili. Imate 44 godine, je li tako? Da objasnite nekom mladom Hrvatu kako do svoje 44. godine može imati, evo recimo, i 5 milijuna kuna imovine. Pa vrlo jednostavno, tako da završi fakultet, tako da kao đak, srednjoškolac, radi najteže poslove na otoku Braču, poput branja levande, otkupa višenja, tako da kao student ima svoj biznis da prodaje na štandovima, tako da čim završi studij i osluži Hrvatsku vojsku, otvori tvrtku, radi, zarađuje, tako da zahvaljujući dobrim izbornim rezultatima, zahvaljujući svom obrazovanju, ima pristojnu plaću općinskog načelnika, pristojnu plaću ministra, tako da zaposli svoju suprugu, da i supruga ostvaruje prihod i onda vrlo jednostavno u tih 20 godina čovjek zaradi za život. Evo, korisni savjeti bivšeg ministra, odnosno tada ministra. Pa to su dobri savjeti, jako se mogu sjetiti Ratka Mačeka koji je rekao da se politikom ne smije baviti niko ko nema veliku plaću, dva auta. Bio neki imovinski cenzus koji je Mačak kada je branio Ivu Sanadera iznio u javnost. Mislim da se Kuščević toga drži. Ja bih ovo nazvao javno-privatnim partnerstvom, kako biti u HDZ-u i politici i istovremeno graditi dobar biznis, posao koji ti propadne, pa onda iz toga opet zaradiš nešto, pa dakle imaš novaca, imaš dobar život, odeš iz vlade, ništa nije i sve to funkcionira. Dakle, gomila naših političara se na to javno-privatno partnerstvo, dakle miješanju političke funkcije i dakle, privatnog biznisa ili bilo kojeg biznisa se dakle, obogati. Milan Bandić ima puno vikendica umjetničkih slika. Evo, ja mislim da ovo dovodi u pitanje jednu stvar o kojoj možda razgovaramo nedovoljno dok se bavimo ovom takozvanom visokom politikom, a to je način na koji funkcioniraju naši lokalni političari. Da, to ostaje u sjeni ove nacionalne politike, a u biti kad se zagrebe ispod površine vidi se da im je ostavljen veliki manevarski prostor za različite, nazovimo ih, kombinacije. Tako, to su lokalni šerifi. Mi inače nacionalni mediji imaju nacionalni fokus na nacionalnu politiku i dosta se oko Zagreba sve događa. Međutim, izvan Zagreba se već maknete, imate dakle, primjer od Virovitice, Brača, bilo kuda, u Sisku smo imali, Vukovar. Dakle, na toj lokalnoj razini
Političari dobrim dijelom kontroliraju medije ili zastrašuju, dakle nemate taj tu vrstu informacija i kažem, nacionalne medije su više koncentrirane na tu nacionalnu politiku, što je šteta jer zaista ima dobri primjera, ali mi smo dakle puno primjera vidjeli tih situacija gdje sa lokalne razine. Da nije Kuščević ušao u vladu, ne bi se vjerojatno nikad znalo o njegovim biznisima i možda da nije srušio referendum koji je bio, dakle, koje je desnica organizirala protiv Istanbulske i to da on nije, dakle, se angažirao protiv toga, možda ne bi nikad pao iz vlade. Mislim da su te dvije stvari bile nekako povezane. Dakle, da je ono Kuščević ostao na svom Braču i da je tamo radio to svoje javno-privatno partnerstvo i dalje bi bio bogat i bezbrižan čovjek, vjerojatno. Ono što se također dogodilo u međuvremenu su europski izbori, pričali smo o njima, govorili smo da su oni nekakav lakmus papir i za predsjedničke pa parlamentarne itd. Neke stvari su se pokazale točnima. HDZ nije osvojio rezultat koji je najavljivao, tu je HDZ izašao oslabljen svakako. Međutim, u izbornoj noći dogodilo se također nešto što je postalo ne samo viralni hit, nego je uveo novi politički termin u ove naše hrvatske sfere, kako novinarske, tako i politička, to je pojam crnog labuda. Našoj Katarini Brečić, koja se tu večer nalazila u stožeru HDZ-a, je to rekao gospodin Robert Kopal. Mislim da smo jako dobro vodili kampanju i da zapravo sa naše strane nismo učinili pogrešku. A sad ću vam reći što se dogodilo. Dogodilo se ono što se rijetko događa, ali se ipak događa. A to se zove crni labud. A to je rijedak događaj koji se jako, jako rijetko događa. A kad se dogodi, onda ljudi traže koje kakve objašnjenja zašto se dogodio i mi ćemo analitički istražiti što se to dogodilo s obzirom na odstupanje od nekih istraživanja. Sa mnom i dalje u studiju Tomislav Klauški. Tomislave, tko je crni labud? Koliko ih ima? Jedan, jato? Još uvijek nismo saznali odgovor na to pitanje. Mislim, iako je najavljivano. Mislim da HDZ ima previše crnih labudova za Kopalov ili recimo Plenkovićev ukus. Dakle, bilo je i signala s terena. Vidjeli smo na ovim predsjedničkim izborima da crni labudi su se dakle, pokazali u Škorinom stožeru i da je dobar dio HDZ-ovih birača prešao Škori i dakle, da se događa u HDZ-u. Taj crni labud više nije rijedak i nevjerojatan slučaj, nego postaje gotovo pravilo u HDZ-u kad god HDZ ide na izbore. Kad HDZ ima problem sa ministrima, kad HDZ ima problem sa koalicijskim partnerima, kad HDZ ima problem sa predsjedničkim izborima, s predsjednicom, uvijek se pojavi taj neki crni labud koji poremeti Plenkoviću planove ili kojeg Plenković može onda optužiti da je kriv za ovo ili ono. Ne znam koga će optužiti ako predsjednica izgubi ove izbore, ko će onda biti crni labud i ko će onda biti krivac. Možda Stevo Culi koji evo još uvijek nije isključen iz HDZ-a, iako je direktno radio na kampanji suparnice ili kako je rekla to je isto novi pojam ove godine, imamo protukandidata, imamo sukandidata, dakle oni su vjerojatno zajedno išli na izbore. Možda je onda Škoro isto crni labud koji zajedno s HDZ-om radi, mislim. Tako da mi Kopala nismo zapravo tada ozbiljno shvatili, odnosno on se vadio to kako je on zapravo bio odličan, ali da je viša sila ispala, ali mnogi su uprli prst upravo Milijana Brkića koji je da li opstruirao, da li sabotirao, da li prespavao te izbore, kao što se sad Milijan Brkić vraća u predsjedničku kampanju da radi suprotno od europskih izbora, da diže bazu, da motivira bazu, da HDZ-ovci moraju glasati, kao što se možda nije dovoljno trudio na europskim izborima. Uh-huh. Ono što je svakako obilježilo ovu godinu, osim tih novih termina, ali termin je bio hibridni rat, to nikako ne treba zaboraviti, nešto što je prije postojalo, ali onda došlo u taj diskurs u hrvatskoj politici. Sad hibridni rat prešao u direktne Milanovićeve laži, to je sad smo na sljedećem koraku, barem što se Plenkovića tiče. Da. Je li su mediji sa Plenkovićem isto vodili neku vrstu hibridnog rata u onom trenutku u kojem su konstantno intervjuirali predstavnike sindikata? To je također pitanje jer oni su bili na sceni, ako se ne varam, 36 dana, najveći štrajk prosvjetnih djelatnika ikad u Hrvatskoj. Postoji jedna snimka koju bih htjela opet pokazati našim naravno gledateljima i gledateljicama koja nekako simbolizira svih tih 36 dana i taj
jedan dugi period u kojem sindikati i sam predsjednik vlade nisu sjeli zajedno za stol i nisu našli rješenje, odnosno nije bilo dijaloga. To je trenutak u kojem premijer izlazi među ljude, među narod, evo da to tako kažem, a oni dižu taj svoj plakat, pa pogledajte kako izgleda. Dobar dan. Kako ste? Danas ne govorimo ništa. Ne. Ovo je mirni prosvjed, dobro? Mir. Dobar dan. Bilo bi dobro da se dobro razumijemo što se tiče pozicije vlada i pozicije učitelja. Mi smo otvoreni i za socijalni dijalog i za poboljšanje i materijalnog položaja učitelja i obrazovanja uopće. Prema tome, ova vlada je, ako je nešto pokazala, prijatelj i radnika i umirovljenika. Evo ti ću. Dobro. Hvala vam puno. Vidimo se. Evo, nerazumijevanje u slici nisu se shvatili, o tome ćemo također kasnije kratko s Tomislavom Klauškim, no prije toga pogledamo zajedno neke od najupečatljivijih dijelova tog prosvjeda koji je trajao, kao što sam rekla, više od mjesec dana. Došli smo tražiti ono što već preko mjesec dana tražimo. Dakle, konačno naše dostojanstvo. Da se nešto napravi, odnosno da se naš status eto, popravi. Svi mi znamo koliko radimo i što radimo i koliko brinemo za tu djecu. Je li ugrožena školska godina? Ne, jesu nije. Ma nije, nikad neće ni biti ugrožena. Sve će to djeca nadoknaditi. Samo dostojanstvo naše neće niko, nego mi sami ćemo nadoknaditi. Da se osjećamo kao drugorazredni građani, kao građani koji rade drugorazredan posao. I nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mojoj stručnoj spremi. Nisam ja drugorazredan samo zbog plaće koja ne odgovara mom radnom entuzijazmu. Ja sam drugorazredan zbog toga što sam učitelj, što me svaka budala može pljuvati, zvati me uhljebom. Premijer! Govorio kako je okupio ligu prvaka na jednom političkom skupu. Gospodine premijeru i gospodo političari, ovo je liga prvaka! Ovo je liga prvaka! Mi učitelji smo liga prvaka! Evo, samo jedna riječ bi bila to. Neopisivo, poručili su okupljeni na glavnom zagrebačkom trgu, trgu Bana Jelačića. Ono što obilježilo cijelu tu sagu je to neshvaćanje. Oni su htjeli koeficijente i kroz koeficijente svoje dostojanstvo, a premijer je odlučio ne njima, nego svima. On je nekim, dakle, u nekom dijelu želio kupiti slom, dakle kupiti njihovu naklonost i slomiti taj štrajk. Što je za divno čudo nije uspio, jer oni su zaista ostali vjerni onome što traže i da su htjeli koeficijenti. Pokazali su da nisu pohlepni, da ne žele samo novac, nego žele status. Njihov status bi se trebao popraviti, ali vidjet ćemo u tim ratama dakle, koliko će to zaista ići, kako će to proći. Međutim, ova snimka sa trga, a i ona slika sa dizanja plakata je dakle, dobra simbolička slika za situaciju koju se Plenković ove godine našao, dakle inače 2019. da je društvo pokazalo jako veliki otpor prema vlasti. To nije bio SDP, to nije bio Zoran Milanović, to nije bila opozicija, to nije bio MOST, to nije, dakle društvo. Protiv žena bili prosvjedi, bili su sindikati, su potpisivali protiv mirovina, sad su sindikati, odnosno profesori, ne sindikati, više profesori sami i učitelji organizirali štrajk. Dakle, društvo je pokazalo da je živo više nego politička scena koja je dobrim dijelom umrtvljena, kupljena, potkupljena i slično. I to je zapravo
Ono što Plenković nije računao, dakle da će naići na takvu vrstu otpora, Plenković inače ne voli nailaziti na neku vrstu otpora i ne voli da ga se dovede u ovakvu neugodnu situaciju kao što je ova slika bila sa plakatom. To on izašao posramljen iz cijele te situacije, on to ne voli. On A voli tko to imati, voli? Ali on posebno voli da održava taj svoj imidž, odnosno pojavnost nedodirljivog premijera i slično. Tu su mu učitelji pokazali kako se protiv njega može boriti. I to je ono što Plenković zapravo nema. On njih ne može optužiti da su da manipuliraju, da su ljevičari, da su komunisti, već neka optužba. Dakle, to su svi škola, učitelji, svih vrsta dakle, ideoloških profila, svjetonazorskih političkih opredjeljenja, vjerojatno, koji su došli na skup. Vidjeli smo vjeroučitelja koji je također bio na tom skupu. Jel? Tako da je to jedna slika Hrvatske koju do sad nismo vidjeli. Dakle, pogotovo 2019. nismo vidjeli ovakvu sliku Hrvatske. Mislim da je to nešto što možemo izvući kao pozitivu iz ove godine koja nas nije baš impresionirala. I za kraj, Tomislave, predsjednički izbori, koliko su važni za ono što slijedi nakon toga, a to su parlamentarni? Ja mislim da su predsjednički izbori inače važni za klimu u društvu. Dakle, osoba koja će na čelu države biti uvelike određuje kakva će biti klima u čitavom društvu, državi, kako će funkcionirati politička scena i društvo u cjelini. Drugo, imat će veliki utjecaj na izbore u HDZ-u. Dakle, ako Plenković sada izgubi izbore, doduše od Zorana Milanovića bolje nego od Miroslava Škore, ali svejedno će izgubiti dakle, njegova kandidatkinja, on će doći kao dakle, gubitnik na izbore za svoj drugi mandat u HDZ-u i što bi moglo dakle, dovesti do tih turbulencija u stranci, možda čak i do smjene njegove u stranci. I onda izlazi na parlamentarne izbore opet kao gubitnik. Znači on ako izgubi predsjedničke izbore, oni dakle izgubi europske, izgubi bi eventualno predsjedničke izbore. Ako dobije stranačke, to ćemo vidjeti, ali onda dakle kao gubitnik izlazi na parlamentarne. Mislim da je taj trend HDZ-a je dosta nezahvalan. On je u stagnaciji, odnosno u padu. I tu bi za HDZ mogao biti problem. Inače se u dakle, povijesti zadnjih dakle, 20 godina nakon Tuđmanove smrti se gleda da je smjena na čelu države, odnosno osoba koja je ušla pod očak je obično bila nekakva prethodnica smjene na parlamentarnim izborima. Imali smo to i kod Ive Josipovića, imali smo to i kod Kolinde Grabar-Kitarović, da nakon toga slijedi promjena vlasti. Da, međutim, činjenica je da više od 50% ljudi od onih koji su izašli na izbore se odlučilo za nekog kandidata desne opcije. Desnica u prvom krugu bila puno motiviranija jer se nametnula bitka između Škore i Kolinde. Tu ljevica se nije toliko angažirala, tim više što je imala kao glavna kandidata Zorana Milanovića i on je usisao dobar dio ljevičarskih glasova koji su bili bazirani dobrim dijelom oko SDP-a i oko stranaka koji su podržavali. U drugom krugu Milanović mora se obratiti osobama, ljudima, dakle biračima koji nisu dakle, jako vezani uz tu neku strukturu. Dakle, tim nekim normalnim građanima, običnim građanima kojima se zamjerio za svog premijerskog mandata. I to će biti najveći izazov za njega, jer to predsjednica može računati na stranačku disciplinu, na HDZ, na Milijana Brkića, na desnicu i tako dalje. Međutim, Milanović je tu uvijek na kliskom nekakvom terenu. I vidjeli smo da je dosta ljevičara i liberala je jučer njegov nastup komentiralo dosta negativno i tako. Indeks je čak išao protiv Milanovića. Dakle, tu Milanović ima jako veliki problem na ljevici i vidjet ćemo hoće li on to uspje kapitalizirati na predsjedničkim izborima. Ali, kažem, mislim da je nakon Ive Josipovića koji izgubi prvi mandat, nakon što Kolinda Grabar-Kitarović je na rubu gubitka mandata, mislim da bi možda čak mogli razmisliti da budemo jednomandatni predsjednik. Mislim da 5 godina posve dovoljno da naši predsjednici bez imaginacije, bez programa, bez ideje, bez ambicije odraditi svojih 5 godina, otpijavajte svoje arije i da onda jednostavno odu u penziju, da dođe neka druga osoba ili da se promijeni način izbora predsjednika države. Jer ovo zaista više nema smisla. Tomislave, hvala vam na analizi i na gostovanju. Hvala vam.